Dobrodošli u kanal Kornelija priče. Slijedi priča Iznenađenje od oca. Iza moje rastave otac sa mnom nije govorio 5 dugih godina. Već u kasnim godinama namjeravala sam se crkveno vjenčati s čovjekom s kojim sam planirala provesti starost u miru i razumijevanju. Donijela sam konačnu odluku i kad je zakazano crkveno vjenčanje, bila sam jako zabrinuta kako to saopćiti mom starom i bolesnom ocu, da ga opet i pred smrt ne izgubim. Majci sam sve ispričala i najavila joj da će me Marijan dovesti u Slavoniju, te sam ju zamolila da ona malo pripremi oca da se on ne šokira. Dani su mi brzo prolazili, svakodnevno sam se čula s majkom, ali ona nije ocu ništa saopćila. Približavao se je dan mog putovanja sa budućim suprugom k mojim roditeljima i majka mi je na mobitel neposredno pred putovanje rekla: dođi s Marijanom i jednostavno ga predstavi ocu kao šofera. To nikako nisam mogla učiniti zbog ljubavi i poštovanja prema mom budućem mladencu, pa sam majci odgovorila samo: doći ćemo. Dan kad sam stigla u roditeljsku kuću, nakon dobrih godinu dana kako nisam vidjela svoje stare roditelje, oni su me dočekali ispred kuće, te sam ja predstavila svog budućeg supruga ocu. Rekla sam mu: ovo je Marijan. A Marijanu sam rekla: ovo je moj otac. Kad sam se izljubila s roditeljima, svi četvero ušli smo u kuću i sjeli za stol, pa uz kavu započeli razgovor. Kako ne volim sama voziti na daleke putove, a moj otac je obolio od karcinoma, puno puta sam bila kod roditelja i vozili su me razni šoferi. Prijateljice, prijatelji, suprug od moje obiteljske prijateljice, profesionalni šofer kojeg sam skupo platila, pa čak i moja medicinska sestra sa suprugom. Svi su oni ostali sa mnom i na ručku, te smo po običaju, moji roditelji i ja, sa Marijanom nakon nekog vremena započeli objedovati. Moj otac me je u jednom momentu iznenadio s pitanjem: a u kojem svojstvu je došao Marijan? Nikad nisam znala lagati, a konačno moj otac gledao me ravno u oči, pa sam mu ja iskreno i od srca odgovorila: Marijan me je zaprosio. Moj otac se nasmijao i moja duša se riješila velikog tereta, jer kada je sve rečeno, postajalo je istinski jednostavno. Otac se okrenuo prema Marijanu i rekao mu: svidio si mi se na prvu, ali nisam znao za zeta. Uvijek sam ostala kod svojih roditelja svega nekoliko sati da ih previše ne opterećujem, znajući da se bolesni trebaju puno odmarati. Ovaj put ostala sam puno duže jer je druženje mog budućeg supruga i mene sa mojim roditeljima bilo nezaboravno. Otac je Marijanu pokazao cijelo imanje, te smo Marijan i ja tek u predvečerje krenuli kući. Do sljedećeg susreta. Bog!